Sjećam se kad sam bio klinac, a mislim da to svi rade. Pa mi se nismo odvajali od peći. Stalno smo htjeli da palimo i da vidimo kako drvo gori. I vjerujem da je to ponavljanje iskonskih paterna. Filipe, ja bih htjela da razgovaramo. Mi smo na sat od grada, jel' tako? Da, tako nekako, može čak i manje. Dobro sam rekla, ja ću sačekati prijateljicu, ona je na istom putu. Ovo čudno. Čudno je što sam zmija. Majko! Filip, što si tako blijed, sine?